Zdravo dragi moji, dobrodošli na naš YouTube kanal. Slijedi najava za seriju Lila, 19. epizoda, prva najava. Lila i Nur su u sobi gdje je Lila odlučna u onome što govori Nur. Otvorit ću vrata, pokazat ću video svima, zabavit ćeš se. Međutim, ubrzo postaje jasno da stvari nisu onakve kakvim se čini, jer Nur odgovara Lili: ne možeš tu da učiniš. Ali Lila, koja je puna odlučnosti i snage, odgovara sa punim uvjerenjem: itekako ću da učinim. Zapravo, ti mene ne poznaješ, Nur. Ovom rečenicom Lila jasno pokazuje svoju hrabrost i volju da postigne svoj cilj, bez obzira na prepreke. Nur je spakovala kofer i razmišlja šta će dalje. Dok Nur smišlja svoje smicalice, Lila i Gino uživaju u svojoj ljubavi. Nur odlazi kod advokatice i pokazuje sliku gdje se Tufo i Serap grli i pita je: hoćemo li išta moći učiniti? Mislim, hoću li dobiti ono što zaslužujem? Advokatica odgovara kroz smijeh: obogatila sam se preko nesposobnih muškaraca koji su varali svoje žene. Gino je okupio sve u dnevnoj sobi. Govori da ima iznenađenje za njih. Svi sa nestrpljenjem očekuju da saznaju šta je u pitanju. Ali kada su vidjeli da Lila ulazi u bijeloj haljini i prilazi ka Dživanu, ostaju u šoku. Dživan grli Lilu i govori im da su se vjenčali, gdje se Lila na to smije. Međutim, svi su i dalje u šoku. Ništa nam drugo ne preostaje nego da sačekamo i da vidimo šta će se to zapravo desiti u 19. epizodi. Ukoliko vam se svidio ovaj video, lajkajte i pretplatite se. Hvala!